Radna skupina je formirana, kreće se u izradu novog zakona o grobljima. Značilo bi to i uklanjanje spomenika s četničkim obilježjima u Hrvatskoj. Kojih konkretno i kada? Nikolina Radić. S mauzoleja Vukašinu Šoškočaninu u Borovu selu vođi velikosrpske pobune koji je pobio 12-oricu hrvatskih redarstvenika, uskoro bi trebali biti uklonjeni svi četnički simboli i veličanje njegovih ratnih zasluga. Obavezno to treba skloniti. To je čak i piše na srpskoj zemlji. A gdje je to? Gdje to ima? Već kad živimo u Republici Hrvatskoj da treba poštivati zakone, jel? Republike Hrvatske, imati malo više osjećaja pijeteta prema svemu onome što se tu događalo, a znamo što je bilo, još su rane svježe. Osnivanje radne skupine oko novog zakona o grobljima ideja je Domovinskog pokreta. Vrlo je jednostavno procijeniti koji spomenik, koji nadgrobni natpis, koji mauzolej sadrži nekakve takve natpise koji veličaju jedan taj režim koji je izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku i mislimo da tu nema apsolutno dvojbi za procjenu takvog spomenika ili nešto. U Kistanjama na glavi biste borca tzv. Republike Srpske Krajine beretka je pripadnika postrojbe kapetana Dragana i sporan natpis. Nekadašnji potpis tvoje kninđe sada je prekriven. Načelnik općine iz redova SDSS-a je bez komentara. Smatram da je došlo vrijeme da se ta obilježja agresorske četničke vojske, srbočetničke, da se zakonski to riješi i da se uklone. Zakon se planira donijeti u brzoj proceduri, a fokus je na spomenicima iz Domovinskog rata. Milorad Pupovac prethodno izjavio da očekuje da se uklone i svi simboli koje veličaju kvislinške režime, pa i oni iz NDH. Kad dođe vrijeme da o tome raspravljamo, mi ćemo reći što je naš stav o tome. Doprinos kontaminaciji javne političke rasprave ovom tematikom ne kanimo davati u mjerama u kojima to neki misle. Na spomenicima će moći ostati ime, prezime, godina i mjesto rođenja i smrti, pa i obiteljski pozdrav. Ali veličanju ratnih zasluga poginulih pripadnika pobunjenih Srba, po novom zakonu, više ne bi trebalo biti mjesta.